Božićni duh Milivoja Luleka. Ho, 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 opet vas zove. Alo. Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Milivoj Lulek ovdje. Ja sam inače slobodni umjetnik i radim, odnosno sričem rime, znate. I sad radim jedan božićni performans s kojim bih htio ući u Guinnessovu knjigu rekorda, znači najveći broj imena koje sam opjevao. Pa vas samo molim, ako nije problem, kako se vi, gospođa, zovete? Manuela. Manuela? Da. Evo ga, imam. Ispod bora majka sjela, sretan Božić Manuela. Hvala. Za svako ime imam rime. Kako se vi zovete, gospodin? Denis. Denis. Da. Evo, samo sekundu. Denis. Kuglice na boru vise, sretan Božić Denise. Super, izvrsno. Za svako ime imam rime. Emanuel. Evo ovako, slušajte. Pahulje nisu crne nego bijele, sretan Božić Emanuele. Za svako ime imam rime. Sanja. U kaminu gore dva panja, sretan Božić Sanja. Hvala. Milivoja Luleka slušajte s osmijehom. U Pevecu kupujte s osmijehom.